Da li se ponavlja povijest sa Dogecoinom, što se to noćas dogodilo, koje su bile reakcije, s tim ćemo se baviti u ovom videu, ali prije dođa ćemo se baviti sa stablecoinima, možda minuticu vremena dvije, e, samo sek je napao, kraken, što se dogodilo nakon 2-3 dana odmaka, da vidimo otprilike neko moje mišljenje, onda ćemo se vratiti na Doge. Uglavnom, sek je napao, e, kraken, dali su im 30 milijuna dolara kaznu, ovi su platili tu kaznu, morali su maknuti sve stablecoine, sa stekanja i tako dalje. I sad se postavlja pitanje VTF, zašto su oni ovo napravili? Zašto su napali jednu mjenjačnicu koja je fair, koja je manja mjenjačnica koja nije toliko velika kao ostale, koja prijavljuje sve živo po pesu, u mjenjašnica koja je jedna od prvih napravila a proof of reserve, mjenjašnica koja doslovno ne radi ono nikakve greške. I sad se postavilo pitanje koje je samo po sebi dobilo odgovor. Sek, si ne želi priuštiti novi slučaj Ripple, seksi ne, pazi mene, seks seksi ne želi priuštiti da im se dogodi da se zakače sa nekim tko je jaki igrač na sceni pa da traje godinu dana dvije godine borba i da čak se stave u poziciju da izgube tu borbu a vrlo je moguće da izgube od ripla. E sada kažu, ne možemo ići na Coinbase, ne možemo ići na Binance, preveliki su potrošiće 100-200 milijuna na odvjetnike, trajaće godinu dvije, unističe nas na sudovima, ajmo mi da pokažemo zube, ajmo na nekoga drugoga krenuti, da opravdamo svoj posao, da opravdamo svoj ured i tako dalje. Jer ono što je važno, o čemu se ne priča ovdje, o čemu se ne priča je da bi sve ovo što SEC radi moglo negativno utjecati na predsjedničke izbore i na Joe Bidena koji je postavio ovoga boga Gary Genslera u SEC. I postoji podatak da je SEC pozvan na razgovor. Kao ono kad Pozvani su na razgovor u, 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 onima iznad sebe. Znači, to je kao da vam dijete napravi neki problem u dvorištu, pa ga vi ono pozovete, dođi, dođi vama da ti ja nešto objasnim. E pa, sek je pozvan na razgovore, na ozbiljne razgovore i sek sada želi pokazati da oni ipak nešto rade i onda ajmo mi nagaziti kraken. Stable su tu već godinama, nije to danas, jučer, prekjuče, znači, i funkcionira. I što će se sada ovdje dogoditi? Ko može profitirati ovdje? I zašto ja to gledam na takav način. Uh, ja mislim da će ovdje profitirati recimo trust wallet. I treba sad pratiti od trust walleta token. Zašto? Zato jer ako vam se u Americi zabrani stekanje na bilo kojoj mjenjačnici. Da li je to kraken, da li je to Coinbase, da li je to bilo koja, Što će se dogoditi? Stekanje je zdravo, stekanje nije ni, ništa protuzakonito. Stekanje je najnormalnija stvar u kripto svijetu. Svi ti korisnici u Americi koji žele stejkati, napravit će si neki VPN, sakrit će si adrese, nemam pojma što će sve napraviti, skinit će si Trust Wallet, otiće na Trust Wallet i tamo će stejkati. Tamo će stejkati što god žele, jer ti možeš u Americi nešto zaustaviti, ali ne možeš na globalnoj razini. Ne može. Evo ja, ja, recimo sad mogu bez ikakvih problema, što god želim ako mi neko zabrani na nekoj američkoj mjenjašnici, ja to mogu na običnom trust walletu stejkati i dalje dobivati, ovaj, dobivati svoj postotak. Tako da, ovo je pucanje u prazno što se mene tiče, platit će oni tu neke kazne, mogu oni sad na, nagaziti još nekoga i binance i coinbase i tako dalje. Međutim, kripto zajednica će preživjeti, kripto svijet će preživjeti sigurno. što sam htio reći vezano za, za Dogecoin, jako zanimljiva informacija. E, by the way, danas je, je 13. znači večeras u 8 sati na večer, po našem vremenu, mislim da je iza 8 sati, kriptomat lansira novi branding, aplikacija, web stranica, bit će puno jako zanimljivih stvari, tako da ako ste već na kriptomatu, onda možete provjeriti koje su to novosti. A ako nemate akaunt na kriptomatu 20 eura dobrodošnice preuzmite, link vam je u opisu ovoga videa. Jedna od najkvalitetnijih, najsigurnijih, najboljih mjenjašnica u Europi kupite nešto, prodajte nešto, igrajte se s tim, bit će jako zanimljivo, zato jer sada uvode opciju gdje ćete moći anulirati vaš fi na način da samo ako stavite tamo watch listu da napravite, ako ste redovni posjetitelj stranice, ako ispunite tih 4-5 zahtjeva, moći ćete to klajmati za fi, tako da će vam poništavati fi. Biće brutalna, brutalna priča. Uglavnom, vratimo se na Dogecoin. Što se to dogodilo sa Dogeom i što bi se trebalo dogoditi da Doge ode gore, iako još nisam u šitarama ovakvi ne bavim se njima, međutim znam da dosta vas prati ovakve stvari i želim ispoštovati vas da vama dam neke informacije. Što se dogodilo noćas? Ovako, Elon Musk se pojavio na Super Bowlu, najgledaniji događaj u, znači u, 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 Americi, jedan od najgledanijih ikada prijenosa u svijetu, znači taj event Super Bowla, normalno da izaziva veliku pozornost i tako dalje. Elon Musk se pojavio u loži i u loži je nosio majicu od Dođa, znači jedna, jedna, od majica koja predstavlja Dođ i on je ovdje bio sa ovim a, a, Rupert Murdoch, medijski mogul znači ono bog u tom svijetu medijskom i tu su, sad ne znam da li su im ovo, ne pratim toliko taj showbiz, da li su im ovo žene, ljubavnice, sestre, uopće me ni briga. Uglavnom, on se pojavio tamo i normalno da su, da su kamere uprte u njega i tako dalje. I onda je, znači, na, na TikToku je uh, Ženevi uh, stavila uh, sliku od Elon Muska uh, kako sjedi s njim i napisala je kao da sjedi zajedno s ovim Fox Newsa, uh, na Super Bowlu i kao o čemu oni pričaju kao pogrešni odgovori samo. I sad su to ljudi počeli komentirati i tako dalje. Međutim, zašto ova objava ima 5 milijuna pregleda? Znate zašto? Zato jer je Elon Musk odgovorio osobno. Elon Musk je njoj ovdje odgovorio osobno i njegov odgovor je jednostavno postao hit. On je njoj odgovorio Dogecoin. Njegova, samo njegov odgovor 5 milijuna pregleda, 60 tisuća lajkova, 4000 ripostova, preko 4000 komentara i normalno da se dogodilo ovo nakon toga doći konje odmah sa 0.81 išao na 0.86. Čini vam se malo, međutim, kad, kad ulažete velike novce, kad stavite 50, 100, 200 tisuća dolara, e onda su ovo strašne, strašne brojke i profiti i naravno ljudi koji prate taj Elon Musk efekt, koji su odmah vidjeli isti tren. Vi imate čak i botove koje su ljudi programirali kad Elon Musk izjavi nešto pozitivno da se rade ulaganja, tako da odmah su ljudi pokupili profite, odmah su to poprodavali, sad je cijena manja, sad je cijena manja od onoga, od one cijene koja je bila kad je on to izjavio. Znači, da zaključimo, Elon Musk, kako on može napumpati cijenu Dogecoinu? Nekada se to moglo sa jednim Tvitom, sa jednom izjavom, zaustave ga tamo na cesti pa ga pitaju nešto za Dogecoin, pa onda on kaže nešto pozitivno o dođu i onda odmah cijena ode u nebo, cijena, cijena eksplodira. Međutim, ako Elon Musk, i svi znamo taj podatak, vi ako ste novi ovdje u kripto svijetu, možda pa ću ga ponoviti samo 10 sekundi, čovjek koji je zadužen za ured Elon Muska, znači glavna osoba od povjerenja, i Vitalik Buterin iz Ethereum-a te dvije osobe su u glavnom odboru od Dodge Coina, znači u savjetodavnom odboru. Znači on je stavio svoje ljude i u doć i tako dalje. Međutim, ako žele doć oni lansirati gdje je bio i gdje bi trebao otići, gdje je mnogi misle jednog dana možda na jedan dolar što a, klizno, ali dobro, svako ima pravo što želi. Dođe koji će trebati biti implementiran u Twitter na bilo koji način ne sada. Oni su rekli da rade na Twitter payment sustavu gdje će biti samo dolari, da će u budućnosti to biti kriptovalute, tako da mislim onog dana kad se oni i odluče za kriptovalute da će to biti i Bitcoin i svi drugi pa će i Doge biti u paketu. Ali to je sve samo neko naklapanje. Međutim, moraju napraviti nešto više za Doge da bi Doge eksplodirao, ne više izjave ne pomažu. Njegova izjava ovako, onako ne ide ono iz trećeg mjeseca prošle godine kad su procurili oni transkripti razgovora gdje on predlaže ekipi nešto da se plaća post, da se plaća komentar i tako dalje sa 0.00 nešto dođa, to isto bilo u razmatranju, nije ništa potvrđeno još nije lansirana ta raketa u orbitu koja je trebala se zvati Doge to the moon, pa da bude Doge coin to the moon uglavnom, Doge coin i imat ga na radaru, evo recimo da sam ja jučer vidio ovu vijest isti tren kad je, kad je to izašlo, kad je on to komentirao, ja bi isti tren kupio, dođu postavi order na nešto sitno gore da se samo proda i da pokupim profit. Jer jednostavno kad Elon Musk ovakve stvari odradi uvijek se dogodi tih par postotaka. Par postotaka na veće uloge je lijepa lova. I prije samo kraja ako vas zanima još više kripto sadržaja nemojte se zaboraviti pretplatiti na ovaj kanal, odaberite sljedeći video koji ćete pogledati ovdje i mi se vidimo uskoro.